Čelnici HDZ-a 1990. i HSP BiH u Mostaru su danas razgovarali o njihovoj koaliciji, napravljenoj još prije izbora. Saradnja na svim nivoima vlasti i pitanjima hrvatskih nacionalnih interesa. Najavili su i nove sastanke sa ostalim hrvatskim strankama u Bosni i Hercegovini. Koalicijsko vijeće HDZ-a 1990 i HSP-a danas je poslije sastanka u Mostaru najavilo da ova koalicija nastavlja svoje djelovanje. Cilj im je, kažu, postići dogovor o pitanjima bitnim za hrvatski narod. Ističu da je formiranje izvršne vlasti još daleko, ali da ni jedni ni drugi nisu spremni sklapati koalicije protivne njihovim predizbornim načelima. Jesmo spremni, ali ne bezuvjetno, biti dio parlamentarne većine na razini države i federacije, koja će u sebi sadržavati većinski izborni hrvatski legitimitet, i smatramo da bi bilo dobro da tako budu zastupljena i druga dva naroda. Saradnja koalicionih partnera će prije svega biti nastavljena kada je riječ o formiranju Doma naroda federacije. Sve opcije su moguće, kažu u HSP-u i najavljuju razgovore sa ostalim hrvatskim strankama. I mislim da je dobro da postoji jedan nacionalni konsenzus kada je pitanje ustavna reforma. Ja sam bio do sada izričit, taj dio treba stvarno razvojiti od onoga dijela izvršne vlasti. Ljubić je naglasio da nastavkom funkcionisanja ove koalicije ne propada sporazum nedavno potpisan između dva HDZ-a. Kako sam kaže, pokušat će privoliti HDZ Bosne i Hercegovine i HSP Bosne i Hercegovine da predstavnici sve tri stranke sjednu i usaglase se o pitanjima bitnim za Hrvate u Bosni i Hercegovini.